Dakle, okupili smo se kako bismo obavijestili javnost o istupanju iz Domovinskog pokreta nas bivših predsjednika ogranaka Domovinskog pokreta u gradskim četvrtima u gradu Zagrebu i vijećnika u gradskim četvrtima Sesvete, Stenjevec, Podsljeme, Brezovica, Podsused Vrapče, Novi Zagreb Zapad, Novi Zagreb Istok, Trešnjevka Sjever i Peščenica Žitnjak. Posljednji, ali ne i jedini razlog ovog našeg istupa jest apsolutni nedostatak unutar stranačke demokracije i kršenja temeljnih dokumenata stranke. Naime, svi mi koji smo se usprotivili lošem vođenju podružnice grada Zagreba, odmah nakon raspuštanja stranačkih struktura, suspenzijama smo bili onemogućeni kandidirati se na nedavno održanim unutar stranačkim izborima. Nadalje, podsjetit ćemo kako su čelnici Domovinskog pokreta članstvo privlačili ponavljanjem obećanja kako će vratiti Hrvatsku narodu time što će ojačati dva alata neposredne vlasti naroda, a to su referendum i izborni zakon. Budući da se to nije dogodilo, niti se išta u tom pravcu radi, osim isprazne kritike, moglo bi se zaključiti da su time obmanuli narod. Od tih ljudi ne možemo očekivati da urede pošten i pravedan izborni sustav ako nisu u stanju organizirati ni poštene i pravedne izbore unutar svoje stranke. Iako mi ovime upoznajemo javnost o istupanju iz Domovinskog pokreta, ne mislimo prestati s političkim djelovanjem na korist Hrvatske države i hrvatskog naroda. Uvjereni smo da postoji... ...ili smo svi stegovne postupke. Većina gradskih vijećnika je dobila stegovne postupke zbog pisma napisanog predsjedniku stranke, a ja koja sam bila u predsjedništvu sam dobila stegovni postupak po tri točke, dakle pokretanje stegovnog postupka zato što sam svom prijatelju Nikoli Kajkiću na svojem osobnom profilu poželjela uspjeh u izborima, lokalnim izborima. To je bila prva optužba. Druga je bila da sam potpisnica pisma Ivanu Penavi. I treća je jedna kleveta koju je zapravo proslijedio odgovorna osoba, a to je Krešimir Bubalo, protiv kojeg sam podnijela kaznenu prijavu. Umjesto da se poštuje statut u kojem vrlo jasno piše da su postupci žurni, postupak se razvukao na nekih 115 dana, u međuvremenu su održani unutarstranački izbori, naravno protustatutarno, i mi smo, obzirom da smo legalisti, čekali završetak. Ali smo spomenuli i vaše prijatelje koji ste podržali na Facebooku. Znači, da, znači moj Facebook profil je privatan profil, međutim javne su objave, sve su javne objave. Ja imam negdje oko 12-13 tisuća pratitelja, tako da ne bi bilo čudno da je neko, da je neko zadužen da prati, jel to nije ništa neobično. Neobično je to da se ne zna osnovna politička kultura, a to je, dakle, Nikola Kajkić je moj prijatelj i uvijek će biti moj prijatelj i uvijek će imati moju podršku u svemu što radi. Pa i kad je išao za župana Vukovarsko-srijemske županije, gdje sam mu ja na svom privatnom profilu poželjela uspjeh, jel, kao svom prijatelju i na kraju krajeva, pa to je politička pristojnost i dio političke kulture, Domovinski pokret, jest mlada stranka, morao bi znati ipak nekakve odnose u politici.